Pa, prljavština s bojom nije za mene. Ograda očito kaska u zelenoj. Pa, evo mog snažnog podrigivanja. Ha, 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 ha. Oh, gospođa je još uvijek ovdje. Užasno je! Ovo nije susjed kakvog sam sanjala. Dobro, vrijeme je za zabavu i ukrašavanje moje nove kuće. Raspoloženje će mi se sigurno popraviti. Evo moje palete. Vrijeme je da dodam svjetlinu i počnem slikati. Započni s ružičastom, plavom, žutom, zelenom. Kakva ljepotica! Lijepo! Što radi moj susjed? I zašto je na krovu? Sjajna, pametna cura. Neću se seksati. Donijeću neku tajanstvenu vibru na moj krov. Super! Pa, valjda ne mogu birati susjede. Moram napraviti i dizajn ogrtača. Gdje je moj kaubojski ogrtač? To je lijepo. Mislim da će ovaj oblak izgledati nevjerojatno lijepo na mom krovu. Kako je to uspjela? Povuci dole! Moja kosa! Brune! Dobra ideja. Sad moja kuća izgleda još bolje. Super! Mislim, napredovat ćeš. Mislim da sam ogladnio. Gdje je moj ručak? Vidjet ćemo se opet. Žohari. Čekaj! Ne jedi žohara! Ne boj se! Neću dopustiti nikome da te povrijedi. Imam tajnu. Slatka poslastica za vas. Što je ovo? Grozno, ne podnosim slatkiše. Pa, jesi li dobro? Bježi, slobodan si. Čekaj. Znam da mojoj kući očito nedostaju krila i ogroman lizalica u obliku srca. Šteta. Dobro je da im se Betelgeuse ne sviđa. Baš slatki. Ko ne bi također? Cijeli tvoj susjed. To je pravi dekor. Rogovi, a ne krila. To je puno bolje. Sada prelazimo na prozore. Predstavljam vam svog Gorta. Upravo smo stigli kući. Dođi u posjet. Ako se usuđuješ. Što? Super! Čekaj! Treba mi usta! Jer su tvoji prozori led! Napravimo ga većim. Ven! To je pas. Savršeno. Sada je vrijeme da uđemo kući s mojim ljubimcima. Smjesti se udobno tamo, prijatelju. To je hobotnica! Pojest će me! Beetlejuice! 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 Bog, susjede, to je moj prijatelj. Juice, uplašio si me. Jako boli, ali ukrasio sam svoj travnjak. Sad napravimo prekrasan šešir. Izvolite, dragi gosti. Više si nego dobrodošao. Idemo ga izrezati. Voila! Završni detalj je bio apsolutno nužan. Što to Barbie radi?
Imat ću najljepše ružičaste biljke na svom travnjaku. Neka usrećuju mene i moje goste svaki dan. O, skoro sam zaboravila na kućne ljubimce. Učinit ću da bude mekano i pahuljasto. Na njemu doista možete trčati bosi. Pa, hajdemo ukrasiti moju kuću na vidiku. Ovo će biti vraški posao. O, pogledaj to! Ove lampe, ove police, izgleda kao lijes. Imam puno ukrasa, to je istina. I evo te, moja bundeva. Jesi li mislio da sam te zaboravio? Middle juice, middle juice, middle juice. Sada sve izgleda savršeno. Kakav mekan i pahuljast tepih! Ugodno je sjediti na njemu, ali zidovima također treba neka dekoracija. Ružičasti oblaci. Režem slatkiše. Nema dovoljno slatkih ružičastih stolova i vaza. Sve ću to staviti u svoju kuću. Hello? Oh! Oh, Beetlejuice, što si učinila? Pa, moje cvijeće je uništeno, ali znam što trebam učiniti. Roza plišana medvjedić. Bit će točno na stolu. Dobro. Aparat za žvakaće gume. Za slučaj da ogladnim. Hvala, hvala. Opet taj dosadni susjed. Nepristojno je doći u goste bez pozivnice. Ha! O, to je bilo neočekivano. Pa, Barbie, kakav neugodan susjed. Pogledaj ovaj Barbie znak. Sviđa mi se. Savršeno. A, pljak. Zločesti susjede. I ti si zločest. U redu. Trebamo biti prijatelji. Uostalom, susjedi smo. U redu? Pozivam te na ručak. Izvoli. Ovo će biti tako lijepo. A ja imam nešto. Imam trulu i jabuku. O, svidjet će ti se. Da vidimo. Ovaj džem je vrlo... O, slatko! To je gnjusno! Kakav dan! Dobro je! Nisam varalica. A što želi? Beba želi pomfrit. Ništa komplicirano, sve ćemo napraviti. Znam recept. Čini se da trebate uliti ulje. Ulit ću još. Bit će masnije i ukusnije. Tako da će se sigurno sve dobro ispržiti. Napunit ću cijelu tavu uljem. Malo ulja. Pržimo Uključite ga i gavune. započnite. Koristit ću Puni paket jer ih nikad nema previše. pomfrit. Unučice, što radiš? O, gori! Moramo brzo ugasiti vatru. O, ne. Nije kao recept na YouTube. Zamalo smo zapalili kuhinju. I sve nas. Bolje učiti od bake. Sada će ti baka pokazati kako se to radi. Uzet ćemo dosta ulja, malo smanjiti vatru i staviti krumpire unutra. Tako će biti savršeno. Bacit ću ga i stavit na tanjur. O, kako je dobro ispalo! Sve je za moju unuku. Ostaje dodat najukusniji kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Mojoj unuci će se sigurno svidjeti. I koliko kalorija ima u ovom jelu. Pokazat ću vam kako bi trebalo biti. Oslobađamo se viška ulja. Zatim zamotamo krumpire u komad mirisne slanine i zamotamo rolnu.
Baš tako. Dodajte kap brusničnog džema bez glutena od Duroa na vrh. Baš tako. I dodajte malo ružmarina na vrh. Remek dijelo je spremno. Sjetio sam se nečeg boljeg. Troli marshmallow s okusom banane izgleda kao krumpir. A ako dodaš Hershey's sirup od jagode, bit će baš kao krumpir s kečapom. Ali okus je tako sladak. To će se mojoj maloj sestri stvarno svidjeti. Napokon, sve je spremno. A beba je već čekala svoju hranu. Jelo od moje bake prvo je privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Izgleda stvarno ukusno. Bebi se očito svidjelo. Pitam se kako bi joj se svidjelo... Ozbiljno, djevojko Buco. Osovina je uzela Uobičajeni jedan... recept, ali nije bio cijenjen. I tu je bio dar od moje sestre. Izgleda kao krumpiri i kečup. Ali ovo... Da! To je slatki marshmallow s umakom od jagoda. Zamoči i pojedi. Ostaje još izabrati pobjednika. Jelo od bake. Da, ja sam pobjednik. Oh, boli. Što će beba sada htjeti jesti? Želi jesti sushi. Što je ovo? Ne znam kako to kuhati. Reci baki što treba učiniti. Juhu, učinit ću to. Češkaš mi nos? Kako kuhati rižu? Suši s gadnom algom? Radije bi opet nešto slatko. Ili slatko i kiselo. Uzmimo slatko-kisele jezike. Dodajmo tučeno vrhnje umjesto umaka. Zamotajmo marmeladno oko. I nekoliko marmelada od Hariba. Kako veliko i šareno ispadne. Jeste li ikada vidjeli takav suši? Ovo je jednostavno savršeno. Sad trebate uzeti list nori i prerezati ga na pola. Sve je suho. Puca. Kako si to napravio? Zato što sam profesionalac? Bako. Izrezat ću malo ribe. Savršene kriške. Stavit ću malo riže na podlogu i malo norija. Uvijem s podlogom, stavim malo ribe na vrh, izrežem, aha, i to je to. Klasični Philadelphia roll s džumbirom i wasabijem je gotov. Super! Ne mogu napraviti te tvoje rolice. Ne zadržavaju svoj oblik. Imam ideju. Samo ću narezat malo krastavaca, izvadit sredinu i stavit rižu unutra. Savršeno! Sada je vrijeme da beba proba. Počnimo s ovima. Suši od šefa izgleda savršeno i okus je nevjerojatan. Kakva velika i svjetla rola i jako ukusna. Okus? Tako ukusan da ih je odmah izabrala kao pobjednika. Ovaj put, slatki dar od moje sestre nadmašio je sve. Nisi probala moje. Hej, bako, probudi se. Unuka opet želi nešto ukusno. Želi piti čokoladni koktel za desert. Ovo je moj omiljeni recept. Trebat će nam nekoliko kockica leda. Ulit ću još čokoladnog umaka u staklenku. Starbucks mliječna čokolada do vrha. I napravit ću malo mliječne pjene ručnim mikserom. Oprosti, bako. Približila si se previše. Što je ova vrećica u bakinim rukama? Instant kava 3 u 1. Zar će to stvarno dati svojoj unuci? Da, ali čini se da i baka to voli. Sada dodaj šlag. Često sebi kuham ovakav recept. Usput, ne zaboravi na sebe. Posipaj Oreo mrvice na vrh. Stavi keks gore. Takav koktel treba piti kroz slamku. To je to. Savršeni čokoladni milkshake. Tko to tako kuha? To je užas. Više puta sam pravila slatka pića s kavom. Trebamo svježa zrna kave. Sve mjerim do grama. Mljevenim zrna u fine mrvice. Zatim ga skuham u French pressu. Kava će biti savršena. Ulite ga u šalicu i dodajte malo mlijeka. Napravit ću pjenu od toga. Sigurno nikoga neću poprskati jer sam profesionalac.
i ukras pahuljicama. Savršeno. Vrijeme je da isprobamo pića. Ruka sama dodiruje prekrasnu čašu. To je divan koktel. Također, ukusni keksi na vrhu. Savršeno je. Što sada reći o instant kavi? Baka je htjela otrovati unuku. Nemoguće je piti. Pjena. Od kave od kuhara. S ugodnom aromom, ali okus nije ništa posebno. Beba bira lijepog pjetla. Trep, da! Tako je, sestro! Opet si pobjedila! Sljedeći zadatak je da bubnjevi napravite vafle. Što? Što je? I znam recept. Razbite jaja. Dodajte šećer. Možeš imat više, tako da će vafli biti još bolji i smetat. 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 O, umoran sam od toga. Možda je to dovoljno. A sada možemo dodati malo brašna. Koliko je potrebno? Baka, oprosti, opet sam te zamazao. Više brašna, više vafla. Možda nije potrebno toliko brašna. Vratit ću višak natrag. Tako neće uspjeti. Ali sigurno će joj se svidjeti dokazani recept moje stare bake. Tijesto je ispalo savršeno. Evo, sada možeš izliti tijesto u kalup za vafle. I ja sam skoro gotova. Savršeni ružičasti vafli uskoro će biti gotovi. Čime hraniš bebu? Potrebno je jesti zdravu hranu. Nećemo trebati šećer. Bolje ćemo uzeti tikvice. Savršeno. Sada ćemo dodati neka jaja. Stavi brašno i napravit ćemo tijesto. Brzo ću to napraviti mikserom. Kako ružno izgleda. I pokušajmo naše super zdrave vafle. Skoro su gotovi. Mislim da. Mljac! Staviti ću ih na tanjur. Dodaj malo šlaga od jagoda i bobičasto voće. Volim kako je ispalo. I sada ću dodati malo tradicionalnog javorovog sirupa. Preli sve preko. O moj i komad maslaca. O moj divno. Vafli su gotovi. Zelena je boja od... Loše zdravlje. Nema dovoljno ljepote. Vidimo se na ovoj prezentaciji. Napravi to. Broj sobe i više zelenila i sve to. Bellissimo. Vratila se s pravom prehranom. Evo, unuko. Ovi vafli izgledaju izvan Upravo onako kako je htjela. Ali to je neobičan osjećaj. Ljuska od jajeta. Moraš biti oprezan kada kuhaš. I što je ova zelena boja? Opet trava na vrhu? Ukradi To se komadić. isplati pokušati. Vrlo mali. Miriše dobro. Ali to još uvijek ima grozan okus. Što očekivati od ovih vafla? Izgleda da su se bebi zaista svidjeli. Evo pobjednika. Jupi! Moji su! Uspio sam! Sviđa... Britney obično igra s Barbie, dok se Monika igra sa svojom voljenom vješticom. Imaju samo jednu kuću, a očito nije dovoljno za dvije lutke. Uvijek se svađaju oko nje, pa srušila se. Znaš što? Napravit ću kuću sama. Zalijepit ću dijelove od kartona. Evo ga, ja sam genijalac. I sada je moja kuća spremna. Jupi! Da, super. Što? Monika ima sličnu kuću. Da, i ja sam sebi izgradila zasebnu kuću. Nisi jedina koja to može. Evo prozora. Što? O, i ja imam prozor. Ona ponavlja sve za mnom. Naučit ću je lekciju. Evo mog vodenog pištolja. Puno bolje, Britney. Hej, to je bilo smiješno. Ne, nije smiješno. Sva sam mokra, ali imam ideju. Imam kutiju za šminku.
Ovdje ima puno lakova za nokte. Odaberimo savršenu boju. Da, ova nježno ružičasta je prekrasna. Sada ću obojiti svoju kuću s dim. Super. I ja imam ideju. Obojat ću svoju kuću zeleno. Ispast će savršeno. Definitivno će biti brže s ovim. Pa, završila sam s bojanjem kuće i ja sam gotova. Što bih trebao učiniti sljedeće? Pustite me da razmislim. Tako je. Krov. Pokrimo ga ovom tkaninom. Moj krov će biti prekriven lišćem. Savršeno nadopunjuje ovu zelenu boju. Sada napravimo okvir za prozor. Biće sjajno. Trebam i okvir, ali moj će biti bijeli. I pogledaj ovu cipelu. I imam vještići šešir. Vau, kako lijepo. I meni se sviđa moja kuća. Što je sljedeće? Točno. Počnimo s izradom prvog kata. Postavljamo tepih. Tamo će biti dnevni boravak. Moja vještica će imati goste u ovoj sobi. Kauč, drvo, vau. Još malo biljaka i kamen. Stolić za kavu, naravno. I moja vještica može držati svoj šešir na njemu. Ovo je sjajno. Što misliš? Sviđa li ti se moja soba? Pa, sada je to tvoja soba. Definitivno nam treba ogledalo. Mala vještice, izvoli. Hvala, bit će sjajno. Zapravo, trebamo više ogledala. Moja lutka to stvarno voli. Tako sam, sretna. Dobar posao. Monika, Britney, što je s tobom? I ja radim prvi kat. Tvoj je užasan u usporedbi s mojim. Monika, gledaj i uči. Evo tepiha, sofe, stola. Vau! I malo dekoracije, naravno. Ona definitivno treba televizor. Tvoja omiljena emisija. Tako je smiješna. Ovdje se stalno smijem. Savršeno. Barbie, kako ti se sviđa? Hajde. Pa, kao što sam rekla, moja soba stvarno izgleda bolje. Da, nevjerojatno. Nije fair. Što da napravim na drugom katu? Ideja. Sjajno. Pričekaj i vidi. Pa, imamo prekrasan travnjak. Što? Tako je mekan. Savršeno! Pa, kako ti se sviđaj, moja vještice? Imaš bicikl. Znala sam da će ti se svidjeti. Također, ribnjak, nevjerojatno. Mala klupa i možeš se odmoriti tamo. Također, možeš gledati slatke patke kako plivaju navečer. Evo, patkice, ovdje je vaš novi dom. Savršen ribnjak, super. Pa, sjedni, ljubavi moja. Moja vještica voli čitati knjige. Znala sam da će ti se svidjeti. Savršeno. Vratila sam se iz kupovine. Kupila sam sve što mi treba za moju Barbie. Prvo ću joj napraviti bazen. Ali prvo, bazen treba napuniti vodom. Da, evo ga, moj savršeni bazen. Neke ležaljke i suncobran.
razni detalji i malo glazbe, naravno. Moja Barbie ne može plivati u ovoj odjeći. Mora se presvući u kupaći kostim. Ovo je puno bolje. Pa neka te stavim na ležaljku. Evo ti koktel. Barbie, pogledaj. Tvoji prijatelji dolaze. Žele uživati u tvojoj super zabavi na bazenu. Sjajno. Ken, nismo te vidjeli jako dugo. Oni to vole! Jess, ovo nije prava odjeća za bazen. Ovo je puno bolje. Pa, možeš ući u bazen. Svi se rašlađuju. Da, vrijeme je tako vruće i kokteli će ti pomoći. Evo ga, savršeno. Wow, Britney ima cijelu zabavu tamo. Možda mojoj vještici to čak ni ne treba. Da, pa, radimo drugi kat. Ovdje će biti kuhinja. Moja kuhinja će također biti ružičasta. Kako lijepo. Pogledajmo što imamo ovdje. Savršeno. Nekoliko grickalica. Wow, i nešto hrane. Sada neki kuhinjski pribor. Wow, čak i toster. Napravimo par tosti. Wow, stvarno je uspjelo. Stavljamo ga na tanju. Uzimamo malo džema. Barbie, vrijeme je za ručak. Napravila sam ga za tebe. Sjedni. Pomoći ću ti. Moja Barbie stvarno voli tost. Pa, prijatelju, uživaj u obroku. Mažem džem na tost i isprobavam. Bit će tako ukusno. Pa, znala sam da će ti se svidjeti. I ti imaš kuhinju? Da, ali postoji razlika. Moj je bolji. Evo koktela, omiljeni smoothie moje vještice. Ljudi, ove kuhinje su stvarno cool. I idemo dalje. Pogledajmo što imamo u ponudi. Na 3. katu će biti spavača soba. Ovdje se moja vještica može odmoriti. Crni tepih? Ovo je tepih. Wow. Ne, ti uvijek ponavljaš za mnom. Ovo će biti krevet, a ja imam ružičasti krevet. Jupi! I pogledaj ovo ogromno sjajno srce. To je točno na zidu. Trebam i ormar, u njemu će biti pohranjene odjeće moje vještice. Također i neke knjige, opet ona voli čitati. I neke od njezinih omiljenih stvari, zajedno s posterom. Ormar moje Barbie je definitivno veći. Ima toliko odjeće. Stavimo sve na mjesto. Evo torbica i cipela. Moja Barbie će to obožavati. Kure, te spavače sobe su prekrasne. Vaše lutke će biti opsjednute njima. Da. Znam što ću učiniti. Promijenimo Barbijene odjeće. Wow, sve izgleda tako lijepo. Ne znam što odabrati. Pa moja vještica ima gramofon u svojoj sobi. Moći će organizirati plesove svaki dan u svojoj spavačoj sobi. Jupe, to je tako zabavno. Da. Moja Barbie je tako lijepa, ali umorna sam od igranja sama.
Ideja. Idemo kod susjeda s tortom. Ups, Monika? Što? Ne dolazimo k vama praznih ruku. Moja Barbie je odlučila počastiti vas tortom. To je slatko. Hajdemo se igrati zajedno. Naše lutke su prijateljice, a i mi smo. Ovo je najmanja fanta koju sam ikad vidio. Wow! Je li ovo piće s okusom žvakaće gume? O, super, nikad ga nisam probao. To je to! I imam ogromnu bocu pića s okusom Skittles. Cool, zar ne? Zašto se smiješ? Krenimo s mene. U redu. Pustite me da probam. Wow! Čekaj, znači to nije limunada? Super, to je medena žele iz Fante. Proteže se tako ukusno. Cool, ukusno. Ups, oprosti. Eto, gotova sam. Quentin, sad je tvoj red. Naravno, pokušat ću sada, ali imam problem. Ne mogu istisnuti žele iz boce. Što da radim? U redu, imam, svu snagu. Čekaj, imam ideju. Posudit ću tvoju gumicu za kosu. U redu. Hvala. Sada stavimo gumicu na bocu. U redu, daj mi još malo. Što radiš? Prestani. Quentin, moja kosa. Ne želim je spuštenu. U redu, žao mi je, Jess. Ali ovo je potrebno za opremu i moj eksperiment. Hoće li biti moguće tako istisnuti žele? Da, što više gumica, to bolje. U redu, vidi, uspjelo je. Super. Fizika vlada. Da, ovo je tako ukusno. Pitam se mogu li napraviti balon. Pustite da pokušam. Wow, to je bilo baš zabavno. Jess, jesi li dobro? Ne, moje gumice. Uništio si mi frizuru i uzeo moje gumice. Dobro, nastavit ću jesti svoju žele. Još uvijek mi je žao. Želim napuhati najveći balon od svih. Vidiš, sada mogu napraviti balon za Jess i možda neće biti toliko ljuta na mene. Što je to? Balon? Ne trebam ga. Ali sam se tako trudio. Ovaj balon mi neće vratiti gumice za kosu. Sviđa mi se rezultat puno više. Sada je sve pošteno. Sad sam prekrivena žvakom, Jess. To je okrutno. Miley, čemu se smiješ? Jednostavno pojedi svoj žele. Da, u pravu si, Quentin. Ima ih toliko. Moramo to uskoro probati. Otvorila sam bocu, ali ne mogu ju istisnuti. Imam ideju. Stavila sam dinamit u bocu. Upali ga i sada čekamo. U redu, vrlo brzo će dinamit eksplodirati. Nemam mnogo vremena do kraja. Zbogom svima. Čekaj, kamo ide? Čekaj, Jess, pogledaj ovo, to je dinamit. Pomozi. Ne, prekrivena sam želeom u duginim bojama. Uspjelo je. Sada možeš pokušati. Kako ukusno. Njam. Sviđa mi se. Ne mogu vidjeti ništa, pomozi. Moram skinuti naočale. Što se ovdje dogodilo? Sve je tako ljepljivo. Ne mogu vidjeti. Čekaj, što je to? Tako ukusno. Jess, hajde, probaj. U pravu si. Jako je ukusno. Kakav sladak mali sladoled. Ali tako je malen i to mi nije dovoljno. Što je s vama, ljudi? Imam prosječnu kantu sladoleda. To mi odgovara. Ali pogledajte moj. Ovo je mali sladoled u usporedbi s mojom ogromnom kantom sladoleda. Djevojke, sretan sam. Ovdje je cijela tona sladoleda. Ali počet ćemo s Miley jer ona ima najmanji sladoled. Da, Miley, hajde. U redu, pokušajmo. Pojest ću malu žlicom. Jednako maleno kao ova kantica. Prikladno, zar ne? U redu. Wow, ovo je tako dobro. Želim produžiti užitak sladoleda i jesti malo po malo. Da, ovo je tako dobro. Ja jednostavno volim taj okus. Hej, Miley, mogla bi malo požuriti, inače će se naš sladoled otopiti dok jedeš. U redu, pomoći ću ti s tim. Dobro, izvoli, pojedi sve.
Da, nema na čemu. Ali htio sam produžiti trenutak. Nema vremena za to. Hajde, Jess, tvoj je red. Super! Probajmo. Imam veću žlicu. Wow, kako ukusno. Želim još jednu žlicu. Wow, njam. Sladoled mi je na prvom mjestu među poslasticama. Još jedan zalogaj. Oh, tako dobro. Tako sam smrznuta. Prijatelji, pomozite mi. Radiš vrlo sporo. Inače će nam se sladoled utopiti dok jedeš. Dobro, pomoći ću ti s tim. Okej, evo, pojedi ga skroz. Pa, nema vremena za to. Hajde, Jess, tvoj je red. Radiš vrlo sporo. Hajde, pojedi, požuri. Zašto ne? Pomoći ću ti. Koristit ćemo plamenik. Uz njegovu pomoć mogu ti malo otopiti sladoled. Sada nemaš sladoled, već milkshake. Nije li bolje? Hajde, ulimo u ovu čašu. I evo ga. Svježe napravljen milkshake s malo šlaga na vrhu i slamkom, naravno. Hvala ti, Quentine. Stvarno mi sada treba milkshake. Tako lijep i primamljiv. O, to je super ideja, Quentine. Ukusno. Pa, sada je moj red. Napokon mogu probati sladoled. Imam najveću žlicu ovdje. Wow, da probam. Tako je sladak i ukusan. O da, želim probati još. Ups, ne mogu izvaditi žlicu. Cure, ne mogu izvaditi žlicu. Što da radim? U redu. Žlica ne izlazi. Pa, šokiran sam. Ali uzeo sam sav sladoled. I tvrd je. Dosjetio sam se briljantne ideje. Napravit ću im snjegoviće od sladoleda. Vidiš? Bit će u redu. Stavili smo drugu kuglu i sada trebamo treću. Čekaj, ali nema više sladoleda. U svakom slučaju imat ćemo ga s 2 kugle. Malo leda i zubi. S marmeladama. I naravno šal koji je moja baka napravila. Sviđa li ti se? Oduševljena sam. Dobar posao, Quentin. Hvala ti! Hvala. Tako dobro, zar ne? Ja sam genijalac. O ne! Jess, ne možeš to pojesti. Ovo je moj snjegović. Miley, djevojko, stani. Moram zaštititi snjegovića od tebe. To je bolje. Jess, trebaš pokriti i usta. Da. Hajde. Makni se odavde. Tako je. Bolje, zar ne? Odlično. Nitko se neće usuditi pojesti mog snjegovića. Čuješ li to? Tako si drag. Neću dopustiti da se ozlijediš. Samo si moj. Tako si ukusan. Kej, što je ispod tvojih poklopaca? Počnimo s Mileynim malim poklopcem. To je sir s plijesni. Njegova glavna karakteristika je da strašno smrdi. To je sigurno. Moraš poprskat parfem. Divan miris. Više ne smrdi. Da probamo. To je odvratno. Pozlit će mi. Jako je loše. Sretno, dečki. Uf. Samo naprijed. Vidi što je ispod tvojih poklopaca. Imam li veći komad? Ne. Imam ogroman komad smrdljivog sira. Neću ga jesti. Čekaj, imam ideju. Moram se presvući u mađioničara. To je bolje. Pokazat ću ti trik. Pažljivo prati štapić. A sada da vidimo što je ispod poklopca. Nema ništa. To je magija. Mađioničar ne otkriva svoje tajne. Što toliko smrdi? Glavno je ne pokazati to pred curama. Zdravo tamo. Što želite? Možda ima nešto ispod tvoje kape. Misliš da smo ti povjerovali? Pojedi to. Nadao sam se da će uspjeti. Užasno je bezukusno. Ne. Pa, Quentin, tako si smiješan. Jess, da vidimo što je ispod tvoje haube. Moje? Tamo je ogroman komad smrdljivog sira. Ne. Sad ću izgubiti svijest. Miley, jesi li vidjela to? Jess je bio oboren. I što da radimo? To je točno. Preoblačimo se u kuhare. Hvala. Sjajno. Ukrasite komad sira kremom. Sada će izgledati kao torta. Vidiš li moju ideju? U redu. Skoro sam gotova. Odlično. Jess, dobro jutro. Odlučili smo zamijeniti sir tortom. Probaj. Šokiran sam. Konačno ću imati nešto ukusno. Tako dobro.
Stvarno mi se sviđa. Tako dobro. Krema ima predivan okus. Čekaj. Nešto nije u redu. To je odvratno. To je ipak smrdljivi sir. Lagao si mi. Da, prevarili smo te. O ne, pozlit će mi. I na što miriše? Gubim svijest. Pravda je zadovoljena. Hora! Bok, evo moje ulaznice. Marshmallows. Nema šanse. To nije moguće. Daj mi slatkiše i sada možeš ući. Ti si stvarno loš. Velika stvar. Hej, čekaj. Ne možeš u kino s bombonima. Zar ne, prijatelju? To je glavna glumica filma? Oprostite! Naravno da ne možete ući. Zaista? Također, ali kako da to ispravno napravim, promijenit ću se u drugu glumicu montaža. Kej, ne smiješ imat slatkiše u kinu! Ja sam jedna od glavnih glumica. Pusti me, voće. Wow, još jedan? Glumika! Ko je to onda? O kome pričaš? Pustite me! Što je ovo? Zašto si obučena kao ja? Ja sam prava glumica! Ne! Ja sam prava glumica! Razumijem. Sve samo ne. To je muka! Vrlo zanimljivo. U redu! Hajde, Johne, dođi ovamo. U redu. Montiram. Gospođice. Mislim, nisi stvarno u tome feksi. Teko sam ti. To je bolje. Pa, ići ću gledati film. Hvala ti. Gdje je moja karta? Eto je. O, kakva je to ljepota je. Loše je. Bog, cijeli dio. Mogu li proći? Hvala. Evo moje karte. Čekaj, možeš ući s marshmallowsima. Super. Sastanci nisu dopušteni. Sastanci! Hoćeš li promijeniti mišljenje? Žao mi je. Ne djeluje na mene. Što? Mrzim to. Spreman sam ti platiti. Slažeš li se? U pravu si. Ja. U redu da ću ti jedan marshmallow. Čekaj, ne trebam jedan. Ne trebam ništa. Gledat ću to bez hrane. Ozbiljno? Bingo! Moram nešto smisliti. Čekaj. Biću ribar. To je to. Super. Ne smijemo zaboraviti štab za pecanje. U formi? Gdje je tvoja karta? Ne pobjeđuješ. O, jesi li ga stvarno izgubio? Tamo. Ne. U redu, idi. Hura! Prošao sam! Prekrasna djevojka. Odmah pored mene. Pozdrav. Bok, mogu li te poljubit? Što radiš? Ne prilazi mi. Oh, U redu. znam. Trebam uzeti marshmallove iz kutije stražara. Onda će mi lijepa djevojka sigurno dati svoj broj. Uspjelo je! Strašno. Sviđa li ti se? Tako sam sretan. Bok, ja sam Brady, prijatelju. Imaš li nešto za piti? Sve će biti spremno. Pričekaj se. Što je ovo? Ribički štab. Pa, očito je da postoji veliko... Čekaj malo. Što? Što? Uljez! Hitno ga izbacite! Pa, puno bolje ovako. Pa karta, sve je u redu, ali moram vas pregledati, vaša je majica s kapuljačom previše široka.
Mogao bi nositi slatkiše u tome. Vidim sve. Daj ovamo. Oh, ne. Čekaj, ovo je ozbiljno, ali znam što trebam učiniti. Imam ideju, otvorit ću to i izliti na stol. Sada uzimamo drvene štapiće i nanižemo maršmelove na njih. U redu. Gledaj, to je doslovno kost. Moram je sakriti ispod jakne. Idemo vidjeti hoće li trik sa toboganom uspjeti. Kartica, evo mojeg mišljenja. Jesmo. Moram te provjeriti za slatkiše. Nadam se da to neće primijetiti. O, da. O, imaš dva luka? Vrlo jedinstven. Što ugodan dan. Nedostaješ mi. Wow. Da, uspjelo je! I uživaj u mojim maršmelovima! Mijac! Tako sam sretan! U redu. Wow! Čekaj! Pogledaj ovo! Je li ona jede kost? To je čudno. Ti si... sab. Uzmi ga! Pregledat ću te za slatkiše. Sve je jasno? Možeš proći. Uživajte! Sljedeći! Dušo, možeš ići u kino sa Skittlesima. Uzmi ih ovdje i... Žao mi je, to su pravila. Evo nekih stvari. To je tako glasno! U redu. Možeš proći, ali samo nemoj vrištati. Trebam cijelu košaru sada. To se neće dogoditi. I učini to. Hvala. O, moje uši! Jesi li zadovoljna, mala demone? Buk! Ja sam kao. Zatvori ovu malu Čitosi su pali! Moram ih sakriti prije nego što ih čuvar... Uđi! Drugi, dijete! Imam U redu. Oh, boli! Stavljam svoje slušalice. Ne čujem ništa. Dart. Ovamo. Nema šans. Lezu! Pusti me na miru. Daću ti priliku. Mogu slušati glazbu i novo pravilo. Ova djevojčica ima cijelu kutiju slatkiša. Podijelit ću ih sa svima. Izvoli. Zvučiš sjajno. Volim Eminema. To je smiješno. Oh, ovo je tako dobro. Tako sam sretna. Tako sam sretan. Možete proći. Kakva teška košara. Uzela sam previše slatkiša sa sobom. Jeste li vidjeli pravila? Morat ću sve zaplijeniti. Čekaj. To su svi moji slatkiši. Oh, molim te, ne. Uzimaš sve. To su moje najdraže stvari. Mogu li sada ići u kino? Hvala, ali nije isto bez slatkiša. Imaš je točno na Došla sam ramenu? u kino. Kakva kuja! Požuri! Nema nikoga u blizini. Hej, ljudska ruko! Sada ne možemo uživati u dobrom. Ne. Idemo prošetati. O, ne. Moja glava. O, hajde. Hello! Samo uđite, molim vas. Slatkiši me čekaju. Da, idi što? Kreni. Pa, krenimo s Polsom. Ovdje sam. Pa, sada ga mogu pojesti. Ova ruka bila je... And it traces her at sweetnesses. Uj, jede ruku! Wow! Oh, osjećam se loše! Baš slatko! Pa, stvar je u tome! Podsjećam vas da se pretplatite na kanal. Tamo su smiješni videozapisi. Je!
Gdje smo? Bok, djeco, želite li nagradu? Ja želim. I ja želim. I ja. Čarobno. Tvoj zadatak je prikupiti to. Vrijeme je počelo. Ja prvi. Dakle, imamo ovdje i ovaj ovdje. O, wow, dobro mu ide. Nije ga potrebno zaustaviti. Hej, kako se usuđuješ? Pa kako si mogao? O, uhvatit ću vas, djevojke. U redu. Pokazat ću im sve sada. Tamo, tamo, tamo. I ovo ide dobro zajedno. I posljednji, pobjedio sam. Ne, misliš tako, draga moja. Nisi pobjedila. Nemoj. Moraš, dijete. Moraš. Pa, gdje je tvoj crtež sada? Pretvorio se u prašinu. Hej, što se ovdje dogodilo? Shvatio sam. Pričekaj, sastavit ćemo slagalicu i uzet nagradu od Mije. Dečki, vrijeme je isteklo. Pa, gotovo da izgleda tako. Misliš tako? Pa, moramo stati. Hoće li slagalica u obliku žara odgovarati? Jesi li dobro? U redu? A što je tamo? Tko je ovdje pobjednik? Kakav si ti dobar momak. Nagrada je tvoja, ali to također nije fair. Dragi moj, moraš ga zavrnuti da dobiješ slatkiš. Kako je ukusno! Još! Želim još! Moji slatkiši, ukusni! Kuglice su raznobojne. Obožavam to. Sada ću napuhati veliki balon. Imam i ideju. Sada ćemo je naučiti lekciju. Da, to je savršeno. Što se događa? Tako loše. Jesu li to moji mozgovi? O moj Bože, moje obrve. To je prilično loše, ali prilično cool. Tako je loše. Dobro je, a ti si zla. Sada je vrijeme za ručak. Želiš li i ti jedan? Da, i mi ga želimo. Onda moraš crtat. Vrijeme ide. U redu, onda ću uzeti ovaj crveni. Super. Sada bismo to trebali staviti na papir. Razmaži malo. I malo za mene. Ovo će također poslužiti. Wow, umjetnik. Volim modernu umjetnost. Zašto? U redu je. Sada se osvježi. Jesi li čuo za alate? Hajde, pokazat ću ti majstorsku klasu. Ispalo je prekrasno. I usput moguće je. O moj Bože, jedeš tako slatko. Pa, hajde i ti. Come on! To je tako dobro. Neću savjetovati ništa loše. Moj spasitelj. Mrzim to. Ja sam najbolji ovdje. Sad je moj red. Bacimo jednom, bacimo 2 put. Sada je vrijeme za djelovanje. Ne, moje naočale. A ovo je tvoj crtež. Jadan. Da vidim. Ne, to je bolje. Eto ga. Moj spasitelju. O moj Bože, što da radim? Dečki, vrijeme je isteklo. Kako vam se to sviđa, Što razumiješ? Moja slika je lijepa kao i ja. Mogla sam biti bolja. I nisam baš pogodila. A ti si zapravo pobjedio. Sjajno ti ide. Stvarno, to je tako super. Definitivno ne razumiju umjetnost. Wow.
Pomozi si, moj heroju. O, hvala ti. Što? Nisu mi to ni ponudili. Što? Ne mogu ovo. Gdje je? O, onda nije ovdje. O, tu je. Tvoje sljedeća nagrada. Prsten. Bau! Moram to osvojiti. Dođi k sebi. Dečki, vrijeme je počelo. Imate 1 minutu. Siguran sam da ću ovaj put pobjediti. Bit ću pobjednik. Iako sam amater, pa ne mogu se natjecati s njom. O, ne, stvarno se ne mogu natjecati. Vrijeme je da se bacim na posao. Hej, pogledaj. Gdje? Što? Ovdje nema ništa. Oh, wow. U redu. Mislio sam da sam nešto vidio. Pogledaj bliže. Nisam razumio. O, kakva sramota! Moraš pokušati ponovno. Što je to? To nije moja olovka. Ne možeš to učiniti. Gdje je olovka? Ne znam. U redu, pa, pričekaj. Što radiš? Moram pobjediti! Kakva sramota! Skinut ću to! Oh, ne mogu to učiniti! Moram pobjediti! Mahni ruke. Što da radim? O, shvatio sam. Nacrtat ću to ovdje. Dečki, vrijeme je isteklo. Nemam ništa. Pa, kako je to? Pa, nema nagrade za tebe. Nije važno. Glavno je da ga imam. Je li ovo crtež? Ovo je crtež. Goh, ti si očito pobjednik. Da, dolazim. Hvala. Kate, budi moja žena. Da, slažem se. Kako lijepo. Pretplatite se na Barrio Channel kako ne biste propustili ovako super videa. Ovdje je uvijek zabavno.